Dragi gledatelji, dobar vam dan, dobrodošlica u još jednu galeriju. Danas jedna lijepa tema, naime naš gost je kustos Dubrovačkih muzeja, doktor znanosti Domagoj Perkić. Dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan, lijepo vas pozdravljam. A da sad gledateljima i obznanim koja je tema, vi ste naime dobili godišnju nagradu Hrvatskog muzejskog društva za zanimljiv istraživački rad. Malo ćemo više o tome reći našim gledateljima, ali prije toga želim vam čestitati što je nagrada zapravo došla vama, ali preko vas i svima nama u Dubrovnik. Hvala vam na čestitkama. Normalno nagrada je došla meni, ali došla je i muzejima kao moja matična institucija, normalno onda i cijelom gradu. Dakle, dobili ste za istraživanje koje je rezultiralo izložbom Gradine, gomile i špilje, zapadno-dubrovačko područje. Pa evo, o kakvom se istraživanju radilo? Pa, riječ je o višegodišnjem istraživanju koje je normalno je na kraju završila sa ovom izložbom i odgovarajućim katalogom, ali počelo je skoro prije 12 godina dok sam još radio u Ministarstvu kulture u konzervatorskom odjelu, kada sam se biti prvi put uputio u ovaj unutrašnji dio Dubrovačkog primorja i zapadnog dijela grada Dubrovnika, jer normalno nažalost i meni, a i dobrom dijelu ljudi je uvijek je primorje onaj dio uzmore, a ovo što je unutra je bilo nekako ono nepoznato i malo koje je znao što ima tamo. Međutim, kad sam zbog posla prvi put ušao u taj dio primorja, sam ono, mislim, u smislu prirode, ali pogotovo u smislu arheologije i svega, ostao prilično iznenađen u pozitivnom smislu. Tako da ti neki projekti koji su bili u to vrijeme, znači bilo je riječi o trasi autoceste kada smo išli pregledati buduću trasu da se ne bi što uništilo prije gradnje autoceste koja nam ne znamo kad će biti, ali da sam prvi put prošao taj dio i već tada smo našli velik broj lokaliteta, a onda kasnije kroz daljnji niz godina kroz druge projekte obilaske, onda sam i ciljano išao neka područja dopuniti, proširiti i sve ostalo. I onda kad sam došao u Dubrovačke muzeje, opet kroz niz manjih projekata, od zračnog fotografiranja, rekognosciranja i ovoga, općenito tih gradina i gomila, ali i speleoloških rekognosciranja, opet kroz njih manjih projekata, se pomalo ta slika proširivala, zatvarala i na kraju, upravo zahvaljujući podršci i razumijevanju Dubrovačkih muzeja, smo uspjeli to objediniti u tu jednu izložbu pripadajući katalog koji je to sve detaljnije puno opisano. Tako da smo onda to uspjeli nekako približiti ljudima, jer cilj arheologije, odnosno nas arheologa, nije da nešto istražujemo sami zbog sebe, nego krajnji cilj je da te naše spoznaje podijelimo sa širom javnosti. Ako to nismo napravili, onda bolje da nismo ni radili. Izložbe, publikacije su jedan od načina kako ćemo to približiti svim ostalim ljudima. Evo, 12 godina nije mali period i kažete puno lokaliteta. Što to znači puno? Pa na kraju je ispalo da negdje oko 760 lokaliteta na ovom području. Od Domble do Bistrine. Najviše normalno je gomila. Gomila je u smislu kao prapovijesna groblja, negdje otprilike od 2100 godina prije Krista pa se negdje do dolaska Rimljana. Znači gomila je negdje oko 700. 50-ak gradina, znači na prapovijesnih naselja gdje su ljudi živjeli, i velik broj špilja od kojih smo u 20 njih recimo našli trag ljudskog djelovanja, znači da su ih ljudi koristili u prapovijesnim ili povijesnim razdobljima. Koliko su vas ti rezultati istraživanja pronalasci iznenadili, jer krenuli ste u nepoznat? Pa, iznenadili smo zato što mi taj prostor nije bio poznat. Ranije sam, recimo, prije obilazio i Konavle i Župu i kroz diplomski rad na fakultetu i kroz neke izložbe sa Dubrovačkim muzejima, dok još nisam bio u Dubrovačkim muzejima kad smo obradili Župu. Ovaj dio primorja, ovaj dio zapadni dio grada mi je bio uvijek nepoznat. Tako da, kad sam prvi put ušao, onda sam stvarno ostao osupnuta i brojnošću i kvalitetom lokaliteta i dobrim dijelom sačuvanosti. Jer recimo
do prije, ne znam, 50 ili 100 godina dobar dio lokaliteta, pogotovo smo ovih gomila, znači to gomila kamenja je, onaj, je uništen prilikom gradnje ovih cesta i to jer su bile su tako te takozvane drobilice koje su drobile kamen za makadam ili za podlogu cesta i onda su normalno prolazile, gomile su im bile ko super onda pogodan materijal za ona samo da ubace u te drobilice. Normalno to je bilo dano prije, kasnije se to sve promijenilo, tako da danas je stanje očuvanosti ipak bolje, a normalno je služba zaštite radi svoj posao, tako da onda uvijek prije svih onaj većih zahvata infrastrukturnih onaj se teren obiđe, stvari se istraže, tako da to onda je u puno boljem stanju nego prije. Zanimljiv je taj primjer koji ste naveli. Imamo li u društvu inače svijest da je važno raditi ovakva istraživanja i da je posao kojim se vi bavite važan? Pa nikad dovoljno. Zato mi tu i jesmo da onaj kroz ovakve poslove, ovakve projekte da onaj podignemo tu svijest, onaj, jer to je najbolji način zaštite. Sve neke zakone i represije, to je sve normalno potrebno i prisutno, ali onaj, dok se kod ljudi to ne osvijesti, to ovaj vrlo, vrlo malo znači. A naš kraj, možemo reći, je vrlo plodan za ovakva istraživanja, ima poprilično materijala i više nego što se može stići obraditi. Pa to sigurno. Nekako, normalno uvijek je grad, stari grad je na prvom mjestu, ali ovaj okolni dio, ne mogu reći da je zanemaren, ali uvijek je nekako u drugom planu. I cijelo područje, znači i Konavale, i Župe, i Primorje, i Pelješca, obiluje arheološkim lokalitetima i da imamo 100 života i 100 arheologa, ne bi mogli sve istražiti. Nema ni potrebe da sve istražimo, to je neko pravilo, osim ako nije recimo riječ o zaštiti, pa se mora sve istražiti, da uvijek jedan dio lokaliteta istražimo, a jedan dio ostavimo za buduće generacije, jer normalno tehnologija napreduje, razvija se ta multidisciplinarnost i to, tako da ono što se nije moglo prije 50 godina, mi danas možemo, a za 20 ili 50 će se moći još više, tako da uvijek jedan dio moramo ostaviti za buduće generacije. Rekli ste i sami kako je vaše istraživanje rezultiralo izložbom. Je li zahtjevan taj put od istraživanja na terenu pa do izložbe koja možda neće prikazati baš sve što ste vi? Normalno, nikad, to uvijek je najveći problem onaj kada u ovom slučaju imate nekih 770 lokaliteta, onaj pa morate izabrati jedan dio koji ćete prikazati. Koje da, koje ne, ali to su one slatke brige, jer ima ih toliko puno da onda je problem izabrati koje, ali nije problem što da vam fali. Bio bi veći problem kad bi vam falilo materijala nego kad ga imate viška. A normalno da je zahtjevno, jer tu je su kilometri i kilometri pješačanja po brdima, po nekim zaravnima, po špiljama, po kanjonima, po raznim tim, pod navodnike, prirodnim preprekama, ali to je jedan dio gusta, tako da to nije, to je, jednim dijelom nije prepreka, ali drugi strane izazov i zanimljivost, tako da nije problem. Izložba je bila u Dubrovačkim muzejima, u nadi da su je ipak većina naših gledatelja pogledali uživo. Što ste sve na njoj prikazali i što ste sve donijeli? Pa, znači ono malo prije što smo spomenuli da je cilj naše spoznaje podijeliti sa širom javnosti, znači ne samo sa stručnom javnosti, nego i sa puno širom. Pokušali smo da izložba bude s jedne strane edukativna, znači da kažemo što su gradine, što su gomile, u koje vrijeme su se koristile. Normalno svi znaju što su špilje, ali u koje vrijeme se koristili, iz kojih razloga, koja je funkcija špilja i slično. Tako da s jedne strane bude onaj edukativna, a s druge strane da smo nastojali da bude vizualno dopadljiva. Jer normalno nekim suhoparnim pregledom i pobrojavanjem točkica na karti to ne bi bilo zanimljivo. Onda smo nastojali preko ovih zračnih fotografija da to bude vizualno dopadljivo, tako da neko ko se previše ne razumije u arheologiju ili ne znam, u gradinu, u gomilu i slično, da ga čisto taj vizualni moment privuče i da mu onda ostane u glavi i sve ostalo što ide dalje. Tako da tu je bila izuzetno pozitivna suradnja sa studijom Raši Rabec iz Zagreba, koji su napravili vizualni identitet i likovni postav izložbe. Tako da ja sam njima dao ulazne podatke koje su moje ideje i što bi trebalo prikazati. Onda su oni to razradili da svi ti lokaliteti budu prikazani na slojima gradine
i gomile, a špilja se prikazala kao jedan tunel koji se lagano sužava tako da se dobije dojam onaj ulaska u neki zatvoreni prostor i onda pomoću onaj normalno igre svjetla, takozvanih lightboxa i to, fotografije i špilja koje uvijek su normalno efektne zbog upravo zbog toga svjetla onaj, i mraka i tih odnosa, onaj, smo pomoću toga lightboxa nastavili prikazati da bude kao neki stvarni događaj. Tako da ove pozitivne reakcije su bile pozitivne da se ljudima svidjela. Koliko je izazovno u vašem poslu baš posao približiti ljudima koji se u to možda puno i ne razumiju? Pa normalno da izazov, ali to je nešto što nam je dio posla i... To je čar. Mislim, dio je posla, ali ne u smislu formalno da nešto moramo napraviti, nego to je cilj onaj. Tako da to ne bi trebao biti problem, samo treba naći neki najbolji način. Tako da. Izložbu prati i katalog u obrazloženju nagrade. Navedeno je kako je to vrlo kvalitetan i iscrpan katalog. Pa ja se nadam da je onaj, jer znači tu smo normalno nastojali da već smo ranije spomenuli da bude i dostupan i lako čitljiv široj publici, ali da je izuzetno važan i ovom stručnom dijelu, znači nama arheolozima, jer ovo područje, barem što se tiče o tih prapovijesnih razdoblja, znači upravo te znači, gradne gomile i špilje, je bio prilično nepoznat, bila jedna bijela mrlja na karti Hrvatske što se tiče lokaliteta. Tako da smo sad upravo sa tom brojnošću, sa na kraju jednim popisom sa svim koordinatama i svim osnovnim podacima, nastojali da i taj stručni dio javnosti bude zadovoljan i normalno kroz razmjenu publikacija na nivou muzeja smo to slali normalno svim ostalim institucijama, tako da ipak sad znaju i za nas u tom prapovijesnom smislu. Za one koji nisu uspjeli vidjeti izložbu, a sad su se zainteresirali, mogu kupiti katalog, on je dostupan, a spreman je i još jedan katalog. Tako je, znači sve publikacije Dubrovačkih muzeja su dostupne u svim našim muzejima na ulazu, tako da se tamo mogu kupiti. Izložba će ići sljedeće godine, će gostovati u Puli, u Arheološkom muzeju Istre, znači priča još nije gotova, a u međuvremenu je izišao još jedan katalog koji je vezan uz stječke, znači jedna potpuno druga priča, ali prostor je isti, znači opet ovaj dio otprilike od Omble i Nuncijate pa do Bistrine, gdje smo obradili stječke kao nagrobne spomenike na tom prostoru. Ova godišnja nagrada Hrvatskog muzejskog društva stigla je u vaše ruke, u ruke Dubrovačkih muzeja, ali to nije prvi put da je jedna takva nagrada došla u Dubrovačke muzeje. Tako je, u zadnjih 7 godina ovo je peta nagrada Dubrovačkim muzejima u raznim kategorijama. Ovo je bilo za istraživački rad koji je rezultirao izložbom. Ranije su bile u drugim kategorijama, ali u 7 godina 5 nagrada nije mala stvar i tu se najbolje pokazuje i kvaliteta i kontinuitet dobrog rada Dubrovačkih muzeja pod ravnateljstvom Pavice Biljača, koja je se još ove godine ravnateljica. I što je važno naglasiti, radi se o nagradi koja dolazi iz redova struke. Tako je. Znači, uvijek je posebna i čast i zadovoljstvo kad dobijete nagradu od struke. Svaka nagrada je lijepa, svi mi nismo imuni na to, ali kad dođe od strane struke, to je onda ipak nekako najvažnije za sve nas. Bili ste na dodjeli nagrade u Zagrebu, moramo pitati kako je bilo, je li vas omelo u terenskom radu? Pa da, omelo je u terenskom radu, mi smo upravo bili na iskopavanju jedne špilje, tako da je u tom smislu došlo nezgodno vrijeme, ali taj jedan dan smo mogli odvojiti, odradili smo, jednostavno sam se s velikim zadovoljstvom vratio ponovo u špilju. Odlično. Naravno da tu nije kraj cijeloj priči vaših istraživanja, radite i na nekim projektima i trenutno. Pa normalno da to nije kraj, jer recimo ovo upravo što je prikazano na izložbi je u ovom arheološkom smislu, znači u smislu struke, jedan prvi korak. Znači, obilazak terena, kako mi kažemo, rekognosciranje, dokumentiranje, fotografiranje, početno stanje i sve to je prvi korak u istraživanjima. Sljedeći korak su
iskopavanja i onda nakon iskopavanja sve ono ostalo o čemu smo već pričali. Dakle, smo mi odradili prvi korak, ali paralelno dok smo radili taj prvi korak pregleda terena, mi smo već počeli sa iskopavanjima pojedinih speleoloških objekata, prije svega Vilina Špilja iznad izvora Omble i sad Kukova peć iznad Brsećina, a normalno planiramo i nastavak, znači uvijek nakon nastavimo raditi po par projekata u isto vrijeme, tako da se to nekako kotura. Sljedeće godine planiramo proširiti istraživanja na područje Pelješca, tako da već sljedeći tjedan ćemo možda ići u neki prvi inicijalni pregled terena zajedno s kolegama sa Instituta za arheologiju i Filozofskog fakulteta u Zagrebu, pa ćemo vidjeti možda eventualno neka buduća suradnja i ostalo. Dakle, planova i ideja itekako ima. Želimo da ih nikad ne ponestane. Puno vam hvala na današnjem razgovoru. Želimo vam puno uspjeha u daljem radu i još jednom čestitke na ovoj vrlo vrijednoj nagradi. Hvala lijepa. Ostanite, dragi gledatelji, s nama. Uskoro ćemo nastaviti s emisijom. Dragi gledatelji, u drugom dijelu emisije Galerija danas donosimo pregled nekih od najzanimljivijih priloga iz kulture. Vidjet ćete što se to sve u kulturi dogodilo ovaj tjedan i što nam je tjedan u tom smislu i obilježilo. To je svakako bio međunarodni festival i natjecanje zborova Adriatic Pearl, koji se prvi put održao u Dubrovniku protekli vikend. Organizatori ovog natjecanja i ovog festivala i inače su organizatori ovakvih zborskih događanja diljem svijeta, a ujedno su i suosnivači velikog svjetskog natjecanja zborova, tako da je čast bilo što su i u Dubrovnik došli organizirati nešto takvo. Dubrovnik je dakle ove godine prvi put bio domaćin zborskog natjecanja Adriatic Pearl, ali svakako to neće biti posljednji put. Gala koncertom završen je festival, završeno je natjecanje, proglašeni su pobjednici, a naša ekipa bila je tamo. Pogledajte kako je bilo. Na dubrovačkim pozornicama prošli tjedan održalo se prvo izdanje međunarodnog festivala i natjecanja zborova Adriatic Pearl u Dubrovniku. Nastupilo je ukupno 16 međunarodnih skupina na 41 koncertu, a u subotu su na gala koncertu proglašeni pobjednici u nekoliko kategorija. Od 30. listopada do 2. studenoga zborovi su se natjecali i družili po prvi put u Dubrovniku. Yes, we are very, very lucky. We got already very many positive feedbacks from the choirs. Everybody liked this wonderful 4 days. Vrlo smo sretni, već smo dobili vrlo pozitivne komentare od zborova. Svi su uživali u ova 4 dana. Uživali su u gradu, u ovom biseru Jadrana. Uživali su u povijesti grada, ali i u društvu jedni drugih, jer ovdje je 18 zborova i ukupno 600 osoba. Imali su priliku međusobno se upoznati te upoznati različite kulture. To learn each other and to learn their different culture and learned really a lot from each other. Ovo je prvi put da organizacija Meeting Music ovakvo natjecanje dovodi u Hrvatsku. Jako sam zadovoljna što je jedna ugledna organizacija Meeting Music, koja inače sa sjedištem u Njemačkoj, došla u Hrvatsku. Naime, ta organizacija ima 30-godišnje iskustvo pripremanja ovakvih događanja dijelom cijelog svijeta. Ovo prvi put u Hrvatskoj, u našem prekrasnom Dubrovniku, okupili smo 15 izvrsnih zborova, bilo je čarobno, evo 4 dana, mislim da su svi bili presretni, prezadovoljni i sa prijemom i sa lijepim vremenom Dubrovnikom kao takvim i da su svi dali sve od sebe. Imali smo na kraju evo 4 prekrasna zbora koja su se borila za veliku nagradu i najbolje je pobjedio. A najbolji je prema ocjeni žirija bio zbor Voices iz Austrije, koji je dobitnik Grand Prix-a te novčane nagrade od 2000 eura. Radi se o velikom zboru koji nije lako organizirati. For us it is a wonderful thing first to be here. Kao prvo, predivno je biti ovdje u Dubrovniku. Mi smo zbor koji ima probe samo nekoliko puta u godini, pa je zato svaki sastanak na kojem su svi pjevači zajedno odličan. Sretni smo što smo u tako predivnom gradu i još s tako izvrsnim rezultatom. And when this is in such a wonderful town, and with such a result, we are happy. Yeah, it was really amazing and also a little bit surprising because
Bilo je stvarno nevjerovatno, ali u isto vrijeme iznenađujuće jer je večeras razina nastupa bila jako visoka. Uživali smo u nastupima drugih zborova i mislimo da su bili odlični. Čast nam je što smo pobijedili i zadovoljni smo svojim nastupom. Bio nam je užitak sudjelovati u natjecanju gdje su drugi natjecatelji tako dobri. To be here at this competition and to win in an environment where the other competitors were so good and yeah. Organizatori su najavili i drugi Adriatic Pearl Festival koji će se održati od 27. do 31. listopada 2021. godine u Dubrovniku. Prijave za amaterske zborove bit će otvorene do srpnja 2020. godine. A ovaj tjedan predstavljena je i zanimljiva publikacija Konzerviranje i restauriranje arhivskog gradiva iz perioda Dubrovačke republike. Radi se o suradnji Dubrovačkog arhiva, točnije Državnog arhiva u Dubrovniku, Hrvatskog restauratorskog zavoda i Društva prijatelja Dubrovačke starine. Ta publikacija nekako je logičan nastavak jedne izložbe koja je održana prije gotovo godinu dana, koja predstavlja rezultate konzerviranja i restauriranja gradiva iz Državnog arhiva u Dubrovniku, iz razdoblja Dubrovačke republike. I sada ostaje jedan trajan trag i tog istraživanja i te izložbe za svu zainteresiranu javnost, a osobito i za onu stručnu. Važni su dokumenti iz Dubrovačke republike, ne samo nama na lokalnoj razini, već i na nacionalnoj. Istaknuto je na predstavljanju publikacije. Evo kako je bilo. Suradnja Društva prijatelja Dubrovačke starine, Državnog arhiva u Dubrovniku i Hrvatskog restauratorskog zavoda urodila je plodom. Još 2015. pokrenuta je ova suradnja koja omogućila sustavno konzerviranje i restauriranje dokumenata i kodeksa iz razdoblja od 13. do 15. stoljeća. Znači, ovo je nastavak naše trogodišnje suradnje. U biti 2015. je pokrenuta suradnja sa Hrvatskim restauratorskim zavodom uz potporu i podršku naravno Društva prijatelja Dubrovačke starine. Teško da bismo mi uspjeli ostvariti sve planirano u tijeku jedne godine. Naime, važnost arhivskog gradiva u Dubrovačkoj republici, naravno, je izuzetne važnosti i bitnosti kako za naše lokalno područje Dubrovnika, tako i Republiku Hrvatsku. Izuzetno je važno, naime, Hrvatski restauratorski zavod prepoznao je važnost i bitnost konzerviranja i restauriranja našega gradiva i podržao je ovaj projekat. Nadamo se daljnjoj budućoj i uspješnoj suradnji kao i do sada. Došli smo u period restauriranja konzerviranja gradiva diplomata et acta, to su bečki ćirilski spisi od 13. do 15. stoljeća. Nakon prošlogodišnje izložbe gdje su pokazani rezultati rada na čak 207 dokumenata, sinoć je u dvorani Ivana Pavla II. Predstavljena publikacija Konzerviranje i restauriranje arhivskog gradiva iz perioda Dubrovačke republike. U ovoj publikaciji predstavljeni su detaljni konzervatorsko-restauratorski radovi obavljeni na svim dokumentima i kodeksima iz Državnog arhiva. Radi se o detaljnim fazama radova od istraživanja, testova i analiza do svih konsolidacija, rekonstrukcije nedostajućih dijelova, izrade kutija za pohranu, znači radilo se vrlo detaljno i pažljivo, budući da se radi o tako osjetljivoj staroj građi. Najveća problematika su bili dokumenti koji su pretrpili oštećenja djelovanja pljesnih gljivica zbog neadekvatne mikroklime kroz stoljeća. Tu je bilo potrebno raditi i dezinfekciju i dodatno ojačavanje papirnog i pergamentnog nosioca. A za kraj je važna ta pohrana koju smo prilagodili izgled dokumenata, znači radi se o dokumentima s visećim voštanim pečatima, tako da smo napravili trodimenzionalne zaštitne kutije sa posebnim utvarima za pečate, sa otvorima za vidljivost dokumenata i preklopima kao za zaštitu dokumenta. Mislim da je publikacija na jedan lijep način predstavila tu uspješnu suradnju i zaokružila jedan uspješan rad koji traje već četvrtu godinu i nadamo se da će se i uspješno nastaviti. Na ovoj osjetljivoj i važnoj građi već 4 godine radi cijeli tim Hrvatskog restauratorskog zavoda Odjela za papir u Dubrovniku. Pa u stvari radi se o jako osjetljivoj građi i radi se o građi iz perioda 13. do 15. stoljeća. Još u doba Dubrovačke republike velika se važnost pridavala očuvanju kulturne baštine, tako da smo evo s ovim projektom smo u stvari nastavili sa istim.
Dubrovčani su, kako kažu, koristili samo najkvalitetnije papire, zbog čega su svi ovi dokumenti i kodeksi sačuvani danas, a i za buduće generacije. U studenom se već govori o Dubrovačkom zimskom festivalu koji nas očekuje vrlo skoro, koji je pred vratima. On, osim onoga govora o ukrašavanju grada, o kućicama, uključuje i govor o kulturnoj ponudi koju donosi, pa tako svakako vrijedi istaknuti Orašara, balet koji stiže u Dubrovnik, i to u izvedbi ukrajinskog klasičnog baleta. Tu je dakako i već tradicionalni Dubrovački božićni koncert u hotelu Valamar uz Dubrovački simfonijski orkestar i brojne zanimljive vrsne soliste. Malo smo istražili tu temu i saznali kako će festival izgledati i što nas očekuje, pa pogledajte. Advent u Dubrovniku iz godine u godinu pretvara se u pravu atrakciju u kojoj uživaju turisti, ali i Dubrovčani. I dok se prvi ukrasi postavljaju na Stradunu, izgleda da se i ove godine sprema još jedan zanimljiv advent, ali i zimski festival. Pa u svakom slučaju zimski festival koji se u gradu odvija vrijeme adventa nastoji svake godine biti bogatiji i sadržajniji i ponuditi neke nove elemente, bilo da su to ukrasni, bilo da su novi prostori i novi programi. Sve počinje 30. studenog paljenjem prve adventske svijeće, a naravno i ove godine očekuju nas kućice na Stradunu, a i šire. Na glavnoj ulici, na Gundrićevoj poljani, kao i na Brseljama, nešto čak i u Gružu, Mokošici, Uvali, Lapad. Šarena zima Uvali, već sam je spomenula, u svom punom zamahu kreće tog vikenda. Stanica Sjeverni pol, kao jedna bombončić u ponudi za najmlađe, će se otvoriti u drugom tjednu, dakle, odvijanja zimskog festivala u Bursi, dakle, u suradnji s kazalištem Marina Držića. Kinematografi se svojim suradnicima tamo pripremaju programe. Isto će tako biti lijepo sređena kao što je to bilo i lani. Potom je važno naglasiti da 7. i 8. imamo jednu novinu, dakle u programu kazalištu Marina Držića koji se zove Grad Svetog Nikole s opet nekim raznovrsnim sadržajima. Naravno, sve to popratit će i glazba Dubrovačkog simfonijskog orkestra, a neki troškovi festivala manji su nego prošle godine. Što se tiče troškova simskog festivala, oni su na razini prošle godine, s tim da smo smanjili ulaganje za blagdansku dekoraciju koja, dakle, s pozicije upravnog odjela za komunalnu infrastrukturu ove godine iznose oko 500.000 kuna, odnose se dakle na dopunu, popravke i ono što je najvažnije, to je usklađivanje sa zakonom o svjetlosnom onečišćenju, tako da jedan dio 3D elemenata svjetlećih koji su u prošlih godina bili postavljeni po određenim punktovima, nešto se više neće koristiti, a nešto od toga smo morali prilagoditi na manju jačinu električne energije radi novih zakonskih odredaba i naravno onda posljedično i sigurnosti svih posjetitelja. Dubrovačke ljetne igre i grad Dubrovnik i ove godine su tako priredili zanimljiv advent i zimski festival koji mnogi zasigurno jedva čekaju. Ovim pregledom kulturnih događanja ovoga tjedna, ali i najavama onoga što tek slijedi, dragi gledatelji, došli smo do kraja još jedne emisije Galerija. Hvala vam što ste i ovaj tjedan bili s nama i zakazujemo ponovno kulturno druženje za 7 dana u istom terminu. Do viđenja.